Još jedna hrvatska priča, još jedan brod koji tone. Tibo Matulji, tvrtka u kojoj radnici očekuju da ih se plati za posao koji su napravili. Tvrtka u kojoj su radnici primili zadnju plaću u veljači. Sada štrajkaju i kako stvari stoje, štrajkaće. U štrajku smo jer takva situacija je neodrživa. Osnovni štrajkački zahtjev je isplata dvije plaće i to bi bio razlog za prekid štrajka. Ali ne manje važan zahtjev je isplata, uspostava mjesečne isplate plaća, znači da se svaki mjesec isplati jedna plaća, da se od toga može normalno živjeti. Plaće jednako i onako nisu visoke i od njih se i tako teško živi, ali kad se i to ne dobije, onda je život jednostavno nemoguć. Želimo da nas se riješi ta sudbina i da se više konačno zna ko je vlasnik, ko će biti taj koji će nas preuzeti, koji će redovito isplaćivati plaće i koji će nam dati posla i riješiti našu sudbinu. Ovo je u dvije godine treći njihov štrajk. Radnici su ujedinjeni i neće odustati od potraživanja njihovih osnovnih prava. U Tibu su zaposlena 84 radnika. Unatoč kricima, gotovo gladnih radnika, lokalna samouprava se, po njihovim riječima, čini nezainteresirana da problem riješi. Samo angažman lokalne uprave je dovoljno da se to riješi. Nažalost, mi do danas nismo čuli niti gradonačelnika Matulja u sve ove godine da je rekao nešto o sudbini radnika Tiba, nismo čuli ni župana. Držimo da je neodrživo da lokalna uprava o tome ne izraže svoj stav i da na koncu konca sa svoje pozicije utiče na generalno rješavanje problema. Kad smo punili proračun, onda smo bili dobri, sad kada smo problemima, sad nema nikog nigdje. Pa niko se nije pojavio, valjda nije nikom u interesu da ovo malo industrije u Rijeci ostane. Sadašnji vlasnik Tiba je država, koja sudeći po trenutnom stanju i nije spremna ispuniti svoje obveze prema radnicima. Za isplatu plaća za jedan mjesec potrebno je 750.000 kuna, a Tibo ima 3,5 milijuna neisplaćenih potraživanja. Teren na kojem se Tibo nalazi prostire se na površini od 43.000 kvadrata, prevelik i neiskorišten. Ovaj teren od 43.000 kvadrata se može iskoristiti možda i na neki kvalitetniji način. Nažalost, to se ne dešava. Tibo je tu, teren je državni, naravno država ima obavezu dokapitalizirati Tibo sa tim terenom, ali opet govorim, to je jedno rješenje koje će Tibo omogućiti poslovnu sposobnost, kreditnu sposobnost. Red za marendu je dug, radnici čekaju možda njihov jedini obrok u danu. Vjerujte mi da mnogi ljudi da nema ovoga bili bi gladni i žalosno je da smo mi radnici došli na to da je mnogim ljudima ovo što ste sada vidjeli jedini obrok dnevno jer nemaju niti za da kupe kruh. Tibo je na samom rubu provalije. Ostaje nada da će napokon zapuhati povoljni vjetar, onaj koji će ga sačuvati od konačnog pada.